krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, snage udružimo, zatim pojurimo. Posjedujem posebnu moć, duboko u sebi. Hrabrost ja ću skupiti i strah pobjediti. Nema zaustavljanja, najjači smo ti i ja. U pustorinama sad jurimo mi. Robo-vlakovi, upoznat ćemo prostranstva velika. Robo-vlakovi, svi smo spremni, sad je vrijeme za polazak. Robo-vlakovi, krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, nepobjedivi i nerazvojni. Kay i Alf. Nadogradnja tvog motora je izvršena. Jeffrey je tražio da dođeš na trg fontane što prije možeš. Trg fontane? Ha? Brzo, otvori mi vrata. Spreman? Lansiraj! Lansiraj! Idemo, idemo! Ha! Ha! Vjerojatno je koliko je snažan moj motor i bez energetskog napitka. Kay, brz poput munje. Tako je. Jeffrey! To je bilo brzo. Dobio sam nadogradnju motora i sad je moja snaga dvostruko veća. Odlično, hajdemo. Slijedi me! Kay, ovdje si. Kako je tvoj motor? Odlično! Što ima ovdje? Temperatura planinskog područja je prebrzo porasla, što je izazvalo lavine. Jednu smo zaustavili, ali moglo bi ih biti još. O ne! Ne možemo to dopustiti. Moramo to zaustaviti. Kloni se mog područja. Što nije u redu? Ti si taj koji je sve uprskao, Kay. Što? Ovaj tip je snažan. Teško mi se boriti unatoč nadogradnji. Dosta je! Jeffrey, Drago mi je što si dobro, Alf. Ovo nije vrijeme za borbu. Snijeg na vrhu planine se otapa i to može izazvati još jednu lavinu. Moramo evakuirati sve vlakove. Jeffrey je u pravu. Moramo premjestiti vlakove na trg fontane. Sve vas je spasilo odvajanje motora od vlakova, ali sada te vlakove moramo ponovo sastaviti. U redu, Patku. Ti pomozi Sally. A sada, Kay i Alf, spremni? Da. Vidite li one stijene na vrhu planine? Pobrinite se da nijedna ne padne dolje. Nema problema. Molim te, preuzmi. Mogu ja to? Mogu ja to? Mogu ja to? O, lijepo vas je sve vidjeti.
Ali svi morate napustiti područje. Želimo ostati ovdje i pomoći. Da, Alf je nama već pomogao. Dugujemo mu. Vratimo ga natrag na sigurno. Hajde, moramo požuriti. Budi tiho. A? Što nije u redu? Najmanji zvuk može izazvati lavinu. Utišaj se i budi oprezan dok prilaziš, jasno? Jasno, ali moramo ići brže. Brzina ne popravlja sve. Razmisli prije nego što postupiš. Prestani mi prigovarati. Kej, juri! Što? Prvo mi kažeš da usporim, a sad mi kažeš da jurim? Juri! Odlično. Lavina! Svi bježmo! Vozimo li se napadajućoj stijeni? Što radiš? Ako uspijemo prepoloviti stijenu, dijelovi će se razdvojiti i neće pogoditi zvonik. Hej, jesi li siguran u ovo? Da sam činio samo stvari koje sam bio siguran, ne bih bio ovdje sada. To mi daje sjajnu ideju. U redu, sad pokušaj. Snaga ne popravlja sve. Razmisli prije nego što postupiš. Uspjeli smo! Što se događa sad? Kej i Alf pokušavaju prepoloviti tu stijenu. Pokušavaju spriječiti stijenu da udari u zvonik. Ali čekaj, jedan od njih još uvijek ide ravno prema nama. Energija mi je slaba. U redu, ovdje negdje bi trebale biti tračnice. Ne mogu dopustiti da stijena pogodi selo, ali ostaću bez energije. Moram je baciti u snijeg. Vjerojatno mu je energija slaba. Kej, znaš li što radiš? Daj, Kej! Ako se ne napuniš uskoro... Ne mogu se baš napuniti sad. Hajdemo odavdje! Ej!
Kej! Svi spremni? Da! Sad! Hej! Kej! Kej! O ne, vjerojatno nema energije da odgovori. Kej! Odgovori mi, Kej. Kej, zašto si to učinio? Lansiraj uređaj za praćenje. Ovdje je! Kej, drži se tamo. Kej, tebi nema spasa, prijatelju. Nisam baš tako loš. Kej! Hvala svima. Ne bih uspio bez vas. Svi smo udružili svoje snage.